Vrijeme je proljetne sjetve. Recite nam kako se ona odvija na našem području, a zapravo prije toga možete nam reći kako je organizovan rad i ove zadruge u doba pandemije. Pa, ova zadruga Agropromet jedina na području Tuzle organizovala se u skladu sa uputama, tako da radimo u dvije smjene, što kažu, u slučaju problema. Za sad nemamo problema, a kad kažem u dijelu zdravstvenih dijela, poštujemo propise kantonalnog i federalnog štaba civilne zaštite. Što se tiče proizvodnje mlijeka, ono ide kontinuirano, znači sa područja grada Tuzla, naravno i susjednih opština gdje mi radimo. Što se tiče repromaterijala za poljoprivrednu sjetvu, mi smo na vrijeme nabavili određene količine, za sada imamo dovoljne količine i vještačke džubriva i sjemenskog kukuruza, odnosno i sjemenskog krompira i luka za potrebe naših proizvođača. Možemo reći da je za sada stanje pod kontrolom, ili tako? Pa, za sada je stanje pod kontrolom, nažalost malo je usporena nabavka i dolazak roba, ali otprilike za potrebe naših proizvođača imamo dovoljne količine repromaterijala, odnosno i ove stočne hrane za potrebe proizvođača mlijeka. Šta se trenutno sije? Šta je to aktuelno za ovaj mjesec april? Pa za mjesec april je aktuelno, evo već je pri kraju sjetva sjemenskog krompira, odnosno luka. I otprilike u drugoj polovici aprila će biti aktuelna sjetva kukuruza sjemenskog za kukuruz, odnosno silažu. Sjemenski ječam i također i on je aktivan. I naravno i plastenici, ali plastenici ljudi koji su već izdjenili, već im tako će počela zadnja u plastenici. Da. Možemo li već sada govoriti o utjecaju pandemije na poljoprivrednike i na poljoprivrede, konkretno za područje recimo Tuzle? Pa otprilike prema našim procjenama na području grada Tuzla mislimo da će se čak i više sijati za potrebe vlastite, da ne kažem domaćinstava, više nego što je to bilo prošle i prethodnih godina, vjerovatno zbog ove kompletne situacije i većina građana želi da obezbjedi dio svoje vlastite proizvodnje područja, odnosno. Jasno. Da, možemo li govoriti o tome da ova trenutna situacija sigurno da nanosi štetu globalno, ali evo kada govorimo o otkupu poljoprivrednih proizvoda, je li rano već davati neke procjene po tom pitanju? Pa mislim da je rano davati te procjene, kažem, proizvodnja mlijeka ide kontinuirano, znači ide nesmetano, naravno uz pridržavanje maksimalno svih mjera zaštite građana. Što se tiče otkupa poljoprivrednih proizvoda, još uvijek mi nemamo, znači proizvodnju povrća. Što se tiče zadruga Agropromet, ono što imamo ugovornu proizvodnju krastavca, kondišona, paprika, odnosno malina, ona će ići nesmetano, mislim nesmetano, ali to je već kasniji period. Nadamo se da će proći u narednih mjesec dana i ove mjere zaštite. Da. Koliko možete biti kompetentni da možda prokomentarišemo činjenicu da smo početkom mjeseca aprila u ranim jutarnjim satima imali temperature ispod nule, da li je takvo vrijeme možda uništilo neke stvari, recimo voće koje je već izbeharalo i tome slično? Pa dijelom će biti šteta, ali ne bih radio procjene, sve zavisi, kad kažem do -4, kako kažu eksperti za voćarstvo, nije neki veliki problem, pa vidjet ćemo što kažu. Pa dobro, da, nisu se temperature ni kretale ispod 4 stepena, tako da nadamo se da će to biti sve u redu. Imate li neke upute ili poruke, preporuke za poljoprivrednike? Pa većina naših poljoprivrednih proizvođača otprilike imaju vlastito iskustvo iz ranijih godina, tako da u principu treba na vrijeme odraditi sve one potrebne agrotehničke mjere i sjetvu i naravno očekivati normalne prinose. Dobro, ima li možda još nešto za kraj ovog razgovora što biste htjeli izdvojiti kao bitno? Pa bitna je stvar da kažem svako ko ima mogućnosti na svojim površinama i ostalom da što više proizvede hrane radi sebe i svoje porodice, kad kažem, ne samo zbog sigurnosti nego i zbog kvaliteta, kad kažem, jer ipak smatram da je puno kvalitetnija naša domaća hrana nego kažem dio uvozne koja je sad upitna koliko je kontrolisano zaštita od pesticida i ostalih hemikalija.
Ja, da bi se upravo složio s tim, jer mi smo evo razgovarajući i sa udruženjem potrošača Tuzlanskog kantona došli do jednog naravno jednostavnog zaključka da koliko god možemo kupujemo, koristimo domaće, jer domaći proizvodi su ipak trebalo bi da su najbolji, trebalo bi po logici stvari da su malo jeftiniji od onih koji su vezeni, a samim tim podstičemo i domaće proizvođače da još bolje rade. Tako je, zapošljavamo naše ljude koji pune budžetske fondove. Senade, hvala vam na ovom razgovoru i učešću u programu Radio Tuzla i Televiziji 7 Tuzla. Hvala i vama.